Na 6. redovnoj sjednici Gradskog vijeća Lukovac nakon usvajanja dnevnog reda izvršene su i određene dopune. Vijećnici su razmatrali odluku o dodjeli priznanja grada Lukovac za 2022. godinu. S tim u vezi usvojeno je da povelju grada Lukovac dobit će 6. oslobodilačka četa Bosansko-oslobodilačke brigade Armije Republike BiH za izuzetan doprinos u odbrani i oslobađanju zemlje. Odlukom vijeća dodijelit će se 4 počasne povelje grada Lukovac i to Softić Kasimu, zatim časnom Miodragu Županu, doktoru Džemitu Fekčiću i 4. bataljonu 117. 223. brigade. Plaketa grada Lukovac za fizička lica dodijelit će se Ćosić Enesu, Husejnović Hasanu, Osmić Mefudinu i Karić Salki posthumno. Dok će plaketu grada Lukovac u kategoriji pravnih lica dobiti Gradsko kulturno-umjetničko društvo Lukovac grad Lukovac. 4 počasne plakete grada Lukovac dodijelit će se u kategoriji fizička lica Imširović Velid posthumno, Bešić Esad posthumno, Buljić Almir posthumno i profesorici Hasibi Saračević. Počasnu plaketu grada Lukovac u kategoriji pravna lica dobit će Kung Fu Wushu klub Shaolin Lukovac. Dodjela priznanja izvršit će se u povodu svečanog obilježavanja Dana grada Lukovac. Vijećnici su na dnevni red ove sjednice naknadno uvrstili i prijedlog odluke vezane za naknadu za uređenje građevinskog zemljišta sa programom uređenja za 2022. godinu na području grada Lukovac, što su vijećnici i usvojili. Na dnevni red 6. redovne sjednice gradskog vijeća uvršteno je i davanje saglasnosti po pitanju 2 protokola o saradnji grada Lukovac i Doma zdravlja, kao i protokola o načinu regulisanja međusobnih obaveza vlade Tuzlanskog kantona, Visokog sudskog i tužilačkog vijeća suda Lukovac i grada Lukovac o izgradnji zgrade suda u Lukovcu. Kroz akte imovinsko-pravne prirode pred vijećnicima se našao i prijedlog rješenja o utvrđivanju javnog interesa za izgradnju elektroenergetskog objekta kabliranje dijela dalekovoda na lokaciji Babice grad Lukovac, kao i prijedlog rješenja o izmjeni rješenja gradskog vijeća od 1. juna 2022. godine, kao i rješenja općinskog vijeća od 1. februara 2002. godine.